Suspenzor. Prošlog ponedjeljka čuli smo u Suspenzoru kako je u vrlo napetoj završnici završena deveta rekreacijska liga kuglanja. Prvi puta ligu je osvojila ekipa UDVDR Petrinja, koja je nastupala u sastavu Đurđan, Šalić, Rimac, Hrupački, Barić, Marčet, Sodić, Miškulin. Danas nam je u gostima u Suspenzoru Marko Lončar, voditelj lige. Dobar dan, dobrodošli. Pozdrav svim slušateljima Radio Klirinicu. Krenimo redom. Kada je osnovana liga, tko se sve može natjecati u njoj, kako je zapravo došlo uopće do ideje? Pa evo, ovo je bila deveta rekreacijska liga. Rekreacijsku ligu kuglanja grada Siska organizira Športsko-rekreacijski centar Sisak. Liga je namijenjena za sve poklonike kuglanja, za sve ljubitelje sporta i rekreacije. Također u ligi mogu sudjelovati ustanove, tvrtke, udruge građana, poduzeća, podružnične i svi koji vole kuglanje. U proteklih 8 godina rekreacijska liga kuglanja je postala omiljeno natjecanje brojnih ljubitelja sportske rekreacije i kuglanja. Posebno treba istaknuti da u ligi nastupaju ekipe iz tri grada, Siska, Petrinje i Gline, te da liga okuplja natjecatelje različite dobi, od studenata do umirovljenika. Također je važno napomenuti da u ligi nastupa velik broj ženskih natjecatelja. Prošle godine je nastupila 14 ekipa, preko 150 natjecatelja, te je odigrana 91 kuglaška utakmica. Ove godine u 9. rekreacijskoj ligi imali smo rekordan broj ekipa, 16, odigrano je 120 kuglaških utakmica, te je preko 180 kuglaških rekreativaca sudjelovalo u njoj. Ono što ja mogu primijetiti kao laik, da je zadnja dva kola bilo vrlo napeto i da se nakon zadnjeg kola poredak promijenio samo među prva tri mjesta. Rekao sam u uvodu da je ligu osvojila ekipa UDVDR Petrinja. HVIDRA Petrinja je na kraju bila druga, a HVIDRA Sisak, koja je bila najbliže osvajanju ovogodišnje lige, na kraju na trećem mjestu. Kako je izgledalo to zadnje kolo? Tako je, to je već postalo tradicionalno da nam se lige odlučuju u zadnjem kolu. Tako je bilo i ovoga puta, gdje se u zadnjem 15. kolu odlučivalo u prvaku. Sisačkoj HVIDRI je trebala pobjeda protiv imenjaka iz Petrinje za obranu naslova. Međutim, ipak im je ovoga puta malo zadrhtala ruka, te pripremljeni šampanjac ipak nisu otvorili. To je iskoristio UDVDR i pobjedom protiv Hrvatske pošte osvojio svoj prvi naslov. Treba reći da je Hidrašima ovo bi bio 4. naslov zaredom. Ipak ovog puta su se morali zadovoljiti 3. mjestom. Jaka ekipa, je li to i iskusna ekipa ili zašto su tako dobri naspram ostalih, ove prve tri ekipe? Pa u principu u našoj ligi nastupaju budući kuglaši, kao što sam rekao da je spektar natjecatelja jako širok što se tiče dobi, znači tu nastupaju i bivši kuglači koji su kuglali u sisačkim klubovima, tu kuglaju i budući kuglaši. Ono što treba reći da u našoj ligi ne smiju nastupati registrirani igrači. Što natjecateljima koji se prijave na vašu ligu, što im treba reći i što oni trebaju znati, kada se kugla i što im treba od rekvizita? Od rekvizita treba je samo njihova dobra volja. Rekreacijska liga kuglanja igra se utorkom i srijedom na kuglani rekreacijskog centra Zibel. Znači, ovim putem pozivamo sve ljubitelje kuglanja da nam se priključe. Iduća liga će startati sredinom 11. mjeseca 2014. godine. Zaokružili smo sada dio o ligi, zaokružili smo dio o ovogodišnjoj ligi, no tu nije kraj, nastavak kuglanja slijedi. Tako je, mi imamo dvije lige, rekreacijsku ligu i super rekreacijsku ligu. U super rekreacijsku ligu kuglanja plasiraju se prvih 6 ekipa iz naše lige. Moram reći da je to bilo jako zanimljivo, da su nam se 4 ekipe, znači Mlini Pekar, Elektra, KSU i druga ekipa umirovljenika Sisak, su se do zadnjeg kola borili za to jedno mjesto koje vodi u super ligu. Zadnje mjesto su izborili druga ekipa sisačkih umirovljenika, ja im na to čestitam i mogu reći da Superliga počinje u utorak 18.3. na kuglani RC Zibel. I do kada traje? Traje do 20.4. Što se očekuje u tome, imate li nekakve predloške? Što se tiče super rekreacijske lige, sve ekipe su podjednake snage i velim, sve je moguće, svaka ekipa ima šanse da osvoji super rekreacijsku ligu. Riječ za kraj. Evo, ovim putem bi se svim ekipama koje su sudjelovali u našoj rekreacijskoj ligi zahvalio na fer i korektnom ponašanju i prihvaćanju naše lige u ovakvom obliku.
U športski pozdrav, športski rekreacijski centar Sisak poziva sve ljubitelje kuglanja i sportske rekreacije da nam se pridruže iduće godine u našoj ligi u još većem broju. Hvala vam lijepo i nadam se da će biti tako. Hvala vama. Suspenzor.